uvijek bolje reći da je pisanje projekata slično kao slaganje ove Rubikonove kocke, kao ovaj, pokušavate nekako uklopiti kockice. Nekad to ispadne savršeno, nekad ne. Čovjek dok ne krene i dok ne pripremi jedan projekt od samog osmišljavanja ideje, pronalaska partnera, ukoliko riječ o prekograničnim programima, pa do samog apliciranja, skupljanja dokumenata i svega, da jednostavno ne znate što znači pripremiti projekt. Projektom Priroda za budućnost, osim što se potiče razvoj turizma i uopće gospodarski razvoj cijelog prekograničnog područja, njime se također nastojala stvoriti jedna institucionalna povezanost, te se isto tako stvoriti podloga za nove projekte, za nove inicijative i za nove aktivnosti. To je projekt na koji sam ja baš osobno ponosna, jer projekt sam donijela na ovo radno mjesto, dolaskom na radno mjesto. Sama inicijativa je krenula od herpetološkog rezervata u proglašenju u Majkovima i riječne kornjače. Posebno važno nam je bilo kroz projekt turistički valorizirati zaštićene prirodne vrijednosti. Daljnje aktivnosti koje provodimo su i promidžbeni materijal, pa smo slijedom toga otvorili i uveli novu web stranicu, izradili brošure, promotivne letke, a same punktove smo bilježili edukativnim tablama. Da bi se jedan projekt proveo, potrebno uložiti jako puno rada od samog početka, dakle od pisanja projekta, a posebno kada na red dođe provedba. Tu je potrebno jako puno organizacije, koordinacije s ostalim partnerima iz drugih susjednih zemalja, puno sastanaka, puno prezentacija, puno administrativnog rada, izvještaja, puno detalja. Tako da je zapravo sam posao vođenja projekta jedan posao za sebe, vrlo zahtjevan i izuzetno bitan u tom cijelom procesu provedbe projekta. Imali smo sreće da smo se povezali sa poduzećem za nacionalne parkove Crne Gore i tamo smo eto kasnije na projektu surađivali isto tako s jednom mladom ekipom, pretežito biologa, koji su isto imali određeni senzibilitet prema ovim pitanjima i isto tako interes da na području nacionalnih parkova Crne Gore također postave određenu turističku infrastrukturu koja ujedno vrednuje ta zaštićena prirodna područja. Tako da smo tim projektom završili cijelo opremanje prostora u Majkovima i on se služi svrsi. Dobili smo kornjaču koja je zaštićena, o kojoj se ljudi brinu. Projekt smo proširili na nekoliko drugih zaštićenih lokacija, to je Bačinska jezera, Lastovo i Špilja Šipun. Moram reći da sam prvi put s ovim projektom ušla i u Špilju. Gotovo, pa nikad ne možete provesti sve ono što ste napisali. Treba biti jednostavno realan, najlakše napisati, jer ono što se kaže mrtvo slovo na papiru. I uvijek nastojim na to gledati da je najbitnije da na kraju stvarno provedbe projekta, evo, Nature for the Future smo provodili 2 godine, dakle nakon te 2 godine da stvarno možemo ono pogledati na početku zadane rezultate i reći da smo ih ostvarili.